Postavlja se pitanje kako to da neke biljke smijemo koristiti u trudnoći. Na osnovu čega to možemo tvrditi? Najčešće to možemo tvrditi na osnovu sličnosti tvari koje inače unosimo prehranom. Drugim riječima, neke ljekovite biljke imaju takvu kemiju, takav kemijski sastav koji sliči primjerice onom što uzimamo u povrću, u uobičajenim biljkama koje koristimo u juhama. To su neki polifenoli, flavonoidi koje naš organizam evolucijski prepoznaje, normalno ih obrađuje u našem tijelu, izlučuje i naviknuli smo ih da nam ne smetaju. Neke biljke primjerice poput lana sadrže takve tvari, poput breze. Znači, različite takve biljke sadrže tvari koje inače nalazimo u hrani. Naravno, to se ne odnosi na sve biljke. Biljke poput cimicifuge, na primjer, koja se doista ne smije koristiti u trudnoći, sadrže tvari koje normalno ne unosimo prehranom i zbog toga, naravno, kako nisu ispitane u trudnoći ili su čak zaista ispitane u smislu toga da mogu izazvati probleme u trudnoći, ih nećemo koristiti.